Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, hrvatski branitelji, istinski domoljubi, lijep pozdrav, poštovanje, evo nas po 53. put ovdje u televiziji Jadran na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Prva polovica 1991. godine potvrdila je kako je raspad bivše države jasno konačan. Hrvati i oficiri JNA bili su pred trenutkom odluke. Većina njih napustila je JNA i priključila se obrani naše domovine Hrvatske. Jedan od tih je naš večerašnji gost, brigadni general Ivan Beneta. Gospodine Beneta, generale, bolje rečeno, lijep pozdrav, poštovanje, hvala vam što ste došli u subotu na večer ovdje u studiju Televizije 1 i što ćete svjedočiti nama još jednu istinu o svetom domovinskom ratu. Hvala lijepa vama na pozivu, pozdrav vašim gledateljima. Lijepo je da Televizija Jadran prati nas branitelje i da imamo priliku nešto reći u ovoj vašoj emisiji. Pratite prvu crtu? Pa ponekad pogledam, makar bio sam 3 godine odsutan, tako da nisam. Sad ćete imati veću obvezu, subota 21. I moji kolege bili gosti i bilo mi je drago vidjeti da ih pratite. Da, hvala vam lijepa. Evo, idemo sad dalje. Sada predlažem da pogledamo prilog što smo ga snimili ove godine. Naime, 1. lipnja 1991. godine u Resniku, baš kako kaže pjesma Resnih ih skupi ko Mila Matina zov domovine. Mi smo snimili nekoliko minuta kratkog priloga. Evo kako je to sve izgledalo. Polaganje vijenca i paljenjem svijeća pripadnici 1. bojne 4. gardijske brigade Hrvatske vojske prisjetili su se 1. lipnja, dana kada su prije 23 godine u kampu Resnik ustrojili prvu pješačku bojnu ZNG-a 4. brigade. Ispred postojnih veterana o teškim, bremenitim, ali slavnim danima ratnih 90-ih su govorili njihovi prvi zapovjednici Ivan Zelić te Ivan Beneta. Pa evo, mogu reći da sam dolazak ovdje u Resnik danas, da posebno uzbuđenje čovjek osjeća, a onda još kad se sretnete sa ljudima nakon 23 godine koji su bili pripadnici 1. bojne, koja je praktično bila temelj stvaranja cijele 4. brigade, doista osjećamo svi skupa veliki ponos i zadovoljstvo. Iza nas je stvaranje Hrvatske države, iza 4. gardijske brigade je doista jedan blistav ratni put na kojem doista svi moramo biti jako ponosni. Znamo da je 4. gardijska brigada jedna od najboljih postrojbi Hrvatske vojske i da je prošla ratišta od Unešića, Juga, Dubrovnika, praktično ondje gdje je bilo najteže, Kruševa, Kijeva, sva ratišta je prošla sa velikim uspjehom i u završnoj operaciji Oluja oslobodila našu zemlju. Prije 23 godine u ovo vrijeme došao sam kao 35-godišnjak upućen iz Zagreba u 4. brigadu da se javim ovdje u Resniku generalu Ivi Jeliću, prvom zapovjedniku brigade. Ovdje sam zatekao nekoliko stotina ljudi spremnih krenuti u rat i moram priznati da sam bio oduševljen sa jednim entuzijazmom i elanom koji sam uočio kod tih ljudi i Ivo Jelić mi je vrlo brzo nakon dolaska dao zadaću da formiram bojnu od dijela tih ljudi i ljudi koji će mi se priključiti na terenu. Zahvalu pripadnicima i osnivačima 1. bojne je uputio i kaštelanski gradonačelnik Ivan Udovičić usvrdivši da mu je čast biti u društvu momaka sa crvenim pobjedničkim beretkama. Prvi zapovjednik slavne bojne je bio Gento Međugorac, a naslijedio ga je Zdravko Kuzelj. Nakon njegovog odlaska zapovjedništvo preuzima Zlatko Radovniković, a sve to vrijeme zamjenik je bio Ivan Zelić. Po predviđenom ustroju prva bojna je kao i ostale u svojem sastavu imala zapovjedništvo, desetinu veze, 3 pješačke satnije, prateći i logistički vod. Misu u crkvi Majke Tereze u Resniku za poginule vitezove služio don Mate Čulić, koji se sjetio tih dana ponosa i slave. Zahvali smo Bogu za njihovu hrabrost i molimo za sve poginule i pokoj. Život vječni, a onima koji nose rane na duši i tijelu, od tih dana, snagu i zdravlje. A uspravnima da ostanu dostojanstveni, ponosni i nepokolebljivi. Predviđeno brojno stanje jedne pješačke bojne bilo je 427 gardista i zapovjednika, što je bilo vrlo skromno u odnosu na JNA.
Prve važnije zadaće prve bojne su bile blokirati zračnu luku Resnik kao i vojarnu u Divuljama i skladište JNA. Ova postrojba je to izvela vrlo uspješno, a dio gardista i zapovjednika bio je izravno uključen u akciju Zbrojovka. Evo generale, vidjeli smo priloge, lijepo se je bilo sjetiti onog dana, onih dana početaka kada smo goloruki rekli ne jednoj sili koja je pošto po to željela porobiti i u dijelu je na početku i uspjela našu domovinu Hrvatsku. Kakav je bio osjećaj doći opet tamo odakle je sve počelo? Pa osjećaj je... Prvo, drago vam je kad vidite svoje kolege, kad vidite suborce, kad vidite da je sve u redu sa njima, da su dobrog zdravlja, već ljudi u najboljim godinama, ajmo to tako reći. Tako da, a s druge strane, znate, malo ima tu i neke, neću reći nostalgije, ali kad se sjećate tih dana rata i onih osjećaja koje smo onda imali, onda malo uočite i neke razlike, uočite da su ljudi posvećeni drugim problemima, da imaju druge životne brige i kad se nađemo, onda malo se vratimo u te dane i popričamo o tome i lijepo je to, to je zaista lijepo i lijepo da je vaša kuća popratila taj događaj. Da, uvijek je to prigoda da se sjetimo i onih, nažalost, koji nisu s nama, koji su položili život na oltar domovine, služena i sveta misa u njihovu čast. Da, i to nam je prilika da se nađemo i da se nekako organiziramo bolje, da eto, popratimo i te događaje i obitelji tih naših poginulih suboraca, kako idu, koje probleme imaju i slično. Generale, rodom ste iz Dubrovica u općini Skradin. Odrastali ste u sredini u kojoj je 1991. godine lako bilo shvatiti što se događa. Jeste li pa kao oficir Jugoslavenske narodne armije u kojoj se bratstvo i jedinstvo često koristilo kao paravan za veliko srpstvo, očekivali agresiju JNA na našu domovinu? Jeste li možda, ako ste očekivali, da će ona biti ovako krvava i u ovakvom obimu? Pa sad je to lakše govoriti sa ovim odmakom nego iz onog vremena kad smo gledali unaprijed i gledali šta bi se moglo dogoditi i kako reagirati. Doduše, ja moram reći, meni je bilo lakše recimo sagledavati realnije situaciju u tadašnjoj državi nego nekim Hrvatima koji su zatekli bili u oficiri tadašnji u bivšoj vojsci, a koji su službovali u Srbiji, Makedoniji, Bosni. Zbog dostupnih informacija, osobnih kontakata koje ste imali sa ljudima i tako. Tako da kažem, meni je to bilo lakše, ali evo ja mogu svjedočiti ne neku generalnu istinu, mogu govoriti o svom iskustvu iz Zadra. Naime, ja sam službavao u Zadru u školskom centru protuzračne obrane. Da će biti oružanog sukoba, ja sam sve upućivalo na to već nakon prvih balvana u kolovozu 90. godine i znajući koje su komentare vojni vrh tog tadašnjeg školskog centra davao i kako su se svrstavali, vidjelo se da vojska naglo otklizava na jednu stranu. Paralelno s tim političkim događanjima i uvođenjem višestranačija, događalo se i raslojavanje unutar tadašnje JNA. I ja moram reći da je to raslojavanje čak išlo u dva paralelna smjera s tim da je jedan prevladao. To je bilo generacijsko raslojavanje gdje su mlađi bili više za promjene i prihvaćali te promjene sa više razumijevanja i stariji koji su rigidno držali stavove te JNA i vojnog vrha iz Beograda, da bi to otklizalo sa povećanjem raslojavanja u društvu, otklizalo ipak na nacionalno raslojavanje, makar ni to nije bilo isključivo. Ja recimo znam iz moje postrojbe u kojoj sam ja službao na Šepurinama, bilo nas je četvorica, jedan je bio musliman, jedan Srbin iz Vojvodine, jedan Slovenac i ja. Svi su se skinuli 1991. godine, Slovenac je otišao u slovensku vojsku, a musliman i Srbin iz Vojvodine i ja u hrvatsku vojsku i cijeli rat smo bili. I Srbin i musliman u hrvatsku vojsku? Da. Svi moji, dakle, moj tim je donosio zrele odluke, ja mislim i danas, zrele odluke koje za njih sigurno nisu bile lake i mislim da su ljudi pokazali... Jeste li u kontaktu sa jednim i sa drugim? Su li živi? Živi su i zdravi. Jedan još radi. Bio je mlađi, mlađi je i sada. Još je u oružanim snagama, a ovaj drugi je umirovljen. Evo, dovešemo ih na prvu crtu. Minimalno što možemo napraviti. Biće im drago.
Da, ljudi su pokazali za koga su i za što su. Ja sam ponosan sa njima. Apsolutno, i mi svi smo ponosni na sve ljude, bez obzira na vjeru, na naciju koju su obranili našu jedinu domovinu Hrvatsku. Vi ste generalno u vojnu školu otišli na poticaj strica Franjevca, što je jako indikativno, a premali broj Hrvata i JNA olakšao je svrstavanje te vojske uz velikosrpsku politiku. Kako je nekako nastajao taj nesrazmjer broja Hrvata u Jugoslaviji sa brojem Hrvata u JNA? Da. Moj stric je bio za mene neprikosnoveni autoritet i sa 4 godine zatvora Lepoglave i Gradiške od 47. do 51. nosio je to breme. I kad sam ja pitao da bi trebao izabrati opredijelice nakon osnovne škole, a pošto otac nije imao neka posebna sredstva da me školuje, da odmah planiram fakultet i tako dalje, on je, kad sam rekao varijanta svećenici, vojska ili policija, on je rekao nakon jednog kraćeg razmišljanja, idi u vojsku, treba će nam takvih znanja. Nisam ja njega tada kao 15-godišnjak razumio, ali vrlo brzo je postalo jasno. Danas vam je sve jasno. Da, još je bilo i 90, i kasnih 80-ih je bilo sasvim savršeno jasno. Da, u JNA ste završili srednju školu i akademiju. Zadnju godinu akademije završili ste u Zadru, gdje ste i ostali do odlaska iz JNA u srpnju 1991. godine. Kako su bile te zadnje godinu, dvije dana? Jel se tad osjetalo ono što se kaže miris baruta u zraku? Kako je tad bilo biti Hrvat u toj, već znamo, srpskoj vojsci? Pa situacija se sa tim raslojavanjem počela zaista drastično mijenjati. Indikatori neki su postojali, objektivni indikatori da se vrh vojni svrstava na jednu stranu. Već 89. recimo je, kad je donesen srpski ustav, ja mislim da je donesen 89. novi srpski ustav, to mi smo okupljeni u jednu, odmah ujutro na početku radnog vremena smo okupljeni u jednu prostoriju i to se onako svečano objavilo. Srbija rješava svoja vjekovna pitanja, dugogodišnja pitanja. Napokon je donesen novi ustav i tako dalje. Kad je donesen hrvatski ustav, to je bilo serija dolazaka iz Beograda, objašnjavanja, čak se spominjao Četvrti Rajh, Hrvatska u svjetlu Četvrtog Rajha i tako dalje. Tako da ta retorika je bila sve oštrija i vidjelo se da JNA slijedi, dakle vrh JNA slijedi Miloševićevu politiku. Na koncu konca i kad je uvedeno više stranačije, onda u vojsci ste mogli biti samo član Saveza komunista. I kad su mlađi časnici, oficiri tada, upozorili da je to nonsens, da nema smisla nikakvoga, ili da dozvolimo svima organiziranje, ili da se žurno ukinemo, da pratimo trendove, da pratimo događanja, to je bilo strašno. To je bilo dočekano kao jako negativna inicijativa. Tako da sve je upućivalo na to da... moj osobni sukob je kulminirao sa jednim sastankom pred 350 ljudi, djelatnika školskog centra, sa Jurjevićem, generalom koji je bio tada zapovjednik Jugoslavenskog ratnog vazduhoplovstva. I on je došao, nakon jednu sat vremena je govorio o tom političkim promjenama u svjetlu. Hrvatska i Slovenija idu u vrlo negativnom smjeru, Četvrti Rajh i tako dalje. Ja sam znao što će on reći jer sam dobio obavijest iz Zagreba i Zemunika. Pripremali smo se noć prije, ja i moj kolega Perković. Na tom sastanku na kraju pita imali pitanja, ja dignem ruku, mogu li izići za govornicu, ne može, postavi samo pitanje. I ja postavljam pitanje za pitanjem nekih 5, 6, 7 minuta. Objektivna pitanja. Zašto se govori samo o ustaškim zločinima? Zar četnici nisu radili zločine? Piše se u novinama, vojnim glasilima, samo o ustaškim zločinima. Zašto nema u obavještajnim organima Hrvata u Zadru, nego samo Srbi isključivo? I takva pitanja koja su bazirana bila na istini. Tako da je reakcija bila vrlo žestoka, prekinuli su me. Bilo je čak i vrijeđanja. Izvrijeđali su me od ozgosa govornice dva generala. Da bi jedan Srbin pred svima se digao i rekao, čekajte ljudi, ja se možda i ne slažem sa Benetom, ali njegova pitanja su vrlo razumna, da mi malo razmislimo o pitanjima. Tako da je onako bio šok da se on javio, da je to pitanje postavio, ali ja sam nedugo nakon toga napustio vojsku. Unatoč
smjernicama da se ostane. Evo, samo ćemo za kraj još o ovom dijelu vašeg sudjelovanja do 91. u JNA. Hrvatski oficiri u JNA su se početkom tih prvih agresivnih djelovanja našli pred jasno teškim odlukama. Nova hrvatska vlast, na čelu sa Franjom Tuđmanom, vas je pozivala na ostanak u JNA, kako ista ne bi u cijelosti došla u srpske ruke, pa bila jednonacionalna vojska, a javnost je od njih očekivala, generale, da je javno se očekivalo napuštenje, znači tko ne napusti JNA, bila je percepcija taj izdajnik, taj nije Hrvat, i sad ste bili u jednoj odluci, u jednoj dilemi, kako ste vi to prelomili? Da, taj procjep koji ste vi naglasili je zaista postojao, jedna dilema da li ostati sukladno smjernicama ili ići vani sukladno na koncu zahtjevima i obitelji i poznanika i po kontaktima koje smo imali praktično se vidjelo da bi bilo vrijeme ići. Međutim, smjernice su zaista bile ostanite. Ja sam imao dobre odnose sa Markom Lukićem, pomoćnikom ministra Špegelja za specijalnu policiju. Imao sam dobre odnose sa Markom Čulinom, načelnikom teritorijalne obrane, mislim da se takva funkcija zvala, novoizabranim normalno u Zadru. Tako da ja nisam imao toliko izraženu tu dilemu jer sam bio u kontaktima i pratio situaciju tako, međutim zaista je postalo vidljivo nakon tog mog razgovora sa Jurjevićem da tu više nema sa šta tražiti i uz jednu prijateljsku suglasnost tih ljudi s kojima sam kontaktirao, ja sam se skinuo i nedugo nakon toga svi ljudi koji su pratili moje te političke angažmane iz tog vremena su Hrvati, dakle normalno i nešto Srba također i drugih nacionalnosti su se skinuli iz vojske. Da, i onda dolazimo sad do onog najbitnijega, dolazi da. Domovinski rat. Kako je on, što se vas tiče, započeo, kojim vašim aktivnostima na početku? Pa eto, ja nakon skidanja sam se javio u Zagreb po preporuci. Dakle, normalno ljudi koji su me poznavali, skupa kažem s tim mojim prijateljem Perkovićem i odmah smo gore našli kao najbolju soluciju uključivanja da se uputimo u 4. brigadu koja se formira u Splitu i tako smo mi s preporukom iz Sabora iz Zagreba došli u Resnik gdje nas je primio prvi zapovjednik Ivo 4. brigade Ivo Jelić i ja sam očekivao neku dužnost protuzračne obrane kao kapetan iz one vojske sam došao, dakle dosta toga sam poznavao, sredstava, praktično sva sredstva koja su bila tada u naoružanju tadašnje JNA i računam da ću dobiti nekakvu takvu dužnost, međutim on kaže zapovjednik pješačke bojne. Ja onako sa respektom malo stanem i kažem, ali znate ja nisam baš za to školovan. Kaže on, ali jedan mi je zapovjednik intendantski časnik, jedan mi je rezervni, jedan mi je vezista. Sad ja gledam u njega, mislim se, pa dobro, ja bih go, i čak sam mu to i rekao, pa morao bih ja nešto više znati o pješaštvu nego one, realno, objektivno bih morao znati nešto više. Tako da sam ja uz jedan respekt prihvatio tu dužnost zapovjednika bojne i vidio sam par stotina ljudi u Resniku, već okupljenih dragovoljaca, sa dosta entuzijazma, sa dosta želje da se nešto napravi. I meni je on par dana nakon što sam došao sredinom 7. mjeseca dodijelio 70 ljudi iz te grupacije i ja sam s njima otišao formirati obranu u područje Drniša. To je na lokalitetu Okle-Siverić? Dakle, ključna dva smjera koja sam nastojao postaviti obranu su bili preko Oklaja i dolje Siverić i Petrovo polje. Kakav bi bio vaš taj prvi teren, ne mogu tako nazvati, što su govorili ljudi, ipak se došli iz jedna... Da. Jer je bilo malo i sumnje, recimo tako. Bilo je nepovjerenja. Da, rekli ste mi nedavno kad smo bili u Resniku i ja bi sumnjao da ste vi bili s druge strane. To sam rekao i generalu Tolju na predstavljanju knjige Oficir i časnik, koja upravo objašnjava ove prelaske i sa stručnog aspekta, dakle, od strane doktora znanosti i njegovog tima, govori o tim dilemama i ja sam otkrio praktično dubinu problema i da sa ovim vremenskim odmakom pokušao zaista razumjeti, ajmo reći to, i jednu i drugu stranu, a tada su zaista postojala neke razlike u viđenjima i generalu Tolju sam nedavno na promociji te knjige rekao da nije bilo povjerenja, ali da sam ja bio na vašem mjestu, a vi na mome, vjerojatno bih i ja imao neko nepovjerenje prema tome. Dakle, to je meni savršeno razumljivo, ali da je bilo toga, da oni nisu toliko vjerovali u svog zapovjednika, to je istina. Bilo je tu i problema, bilo je tu i... Neposluha. Neposluha,
iz razloga nepovjerenja i ružno je na koncu konca, znate, spremati se za rat, a nemati povjerenja u svog zapovjednika. Međutim, vrlo brzo sa sljedećom akcijom i sljedećim pomjeranjem bojne i prvim borbenim djelovanjima ljudi su uvidjeli da mi nešto znamo, da mi znamo postavljati ljude, da im zaštitimo živote, da znamo predviđati događanja. Predvidjeli smo da će prvi zrakoplov koji nas je već početkom kolovoza tukao da će djelovati po nama i da zaštitili smo ljude, niko nije poginuo i tada je krenulo otopljavanje leda, ajmo to tako reći. I danas mi o tome normalno pričamo i razumiju. Da, i onda dolazimo do Kruševa, jednog zaista delikatnog terena, čistog hrvatskog mjesta od kojeg su brojni domoljubi iznikli, gospodin Karamarko, pa vaš general Klanac, još mnogi brojni Hrvati, čisto hrvatsko mjesto. Kruševo je bilo, generale, gotovo pa nemoguće braniti. Došli ste, pričali ste mi to na Resnik, došli ste i sa nekim barkama iz pravca mora, pa se morali naći položaj, pa dosta ljudi nije znalo plivati, pa neki su htjeli u barku, neki nisu. Ajmo malo o tome. Da, interesantno je čak na Resniku prije par dana kad sam to s ljudima pričao o tome, oni ne znaju, nisu znali do sada cijelu priču, pa sam morao i mojim suborcima to objasniti. Naime, kako je u Resniku formirana jedna jedina bojna kao jezgro formiranja 4. brigade, kad je general Jelić pronašao 4 zapovjednika bojni i njihov uži tim, on je tu grupaciju od nekoliko stotina ljudi podijelio na 4 bojne. Nekom je dao manje, nekome više, neki su se formirali regionalno, dakle samostalno, pa nisu tražili puno pojačanja. U svakom slučaju, mi smo iz te prve bojne Resničke, dakle, otišli na Kruševo kao 4. bojna. Bili smo gore 10 dana svega, organizirali obranu, pokušali pomiriti, naći zajedničko zapovjedništvo sa policijom i pričuvnom zborom Narodne garde, bojnom gore iz Drniša. Upravo počeli prve rezultate svega toga vidjeti i mi dobijemo zapovjed da se te isti dan pretvaramo iz 4. u 1. bojnu i da idemo u ponoći, krećemo na hodnju preko Vodica, dolazimo u Novigrad Zadarski i tamo nas čeka izvidnica koja će nas odvesti na položaje i dati zadaću. I mi, dakle, od tog datuma 28. na 29.7. 91. postajemo prva bojna 4. gardijske brigade i idemo na Kruševo. Kad smo došli u Novigrad, data nam je zadaća da idemo na Kruševo. Tamo nekoliko onih malih ribarica čeka. I sad kad su ljudi vidjeli ribarice, pitaju di ćemo. Objašnjeno im je da idemo preko Novigradskog mora. Međutim, njih nekoliko šokirano, ne znaju ni plivati. Mi tovarimo na one puntižele. Tovarimo male terenske i osobne, nekoliko automobila smo imali. Brod se prilično zaljulja kad automobil dođe gore i oni su šokirani bili sa svim time, posebno ljudi koji nisu znali plivati. Imali smo jedno 20% ljudi iz Hercegovine. Vjerujem da je više neplivača bilo u toj populaciji nego uz Dalmatinaca, normalno. I ljudi su bili stvarno šokirani, morali smo ih nagovarati. Neki su i ostali tu par dana pa smo ih poslije uspjeli dovući. Međutim, zaista mi smo ušli praktično u obranu Kruševa u okruženje. U tom okruženju smo bili 45 dana. Već drugi, treći dan su počela borbena djelovanja. Položaji koje smo imali su bili prilično dobri, dominantni. Jedino u toj potkovi u kojoj smo bili, jedino je jedno brdo Kosmač kompromitiralo cijelu obranu jer su odozgo oni mogli promatrati. I da smo mi već nakon 2-3 dana odlučili uzeti to brdo. Izvršili smo napad i bilo je poginulih na obje strane, prvih poginulih. I uzeli smo to brdo. I nedugo nakon toga Mladić traži razgovore sa nama. Tročlanu delegaciju se formira iz brigade, ja sam član delegacije, mi idemo na pola puta pregovarati sa Mladićem, on dođe s dva transportera, pancirka do koljena. Mi dođemo sa osobnim automobilom i pištoljem na strojica. I 9 točaka nekih on nudi, traži da prolazi slobodno kroz Kruševo, traži da je on taj mirotvorac i tako dalje, ali zastupa i interese druge strane. Nije doveo nekoga s druge strane pobunjenih Srba, nego on zastupa sve. Ne prihvaćamo nijednu od tih točaka, osim razmjene poginulih. Toga smo se i držali zaista.
I on dosta ljutito meni kaže, jer je vidio da ja kočim, ajmo to tako reći, njegove namjere. On meni kaže, nas dva ćemo završiti razgovor kad tad. Ja kažem, bit će mi drago i vidjeti u kojoj situaciji ćemo završati taj razgovor. Kad je on uhapšen, ja sam bio na dužnosti u NATO. Nedaleko od Haga. Umalo se niste sreli. Sat i po vožnje i mislio sam otići završiti razgovor. Najaviti posjetu, završiti razgovor. Međutim, kad sam vidio u kakvom stanju je on uhvaćen nakon toliko skrivanja, izgubio se smisao, nije trebalo ići. Da. Idemo dalje, vrijeme nam leti, trebamo još puno do kraja emisije. Poslije pada Kruševa četnici su se odmazili i srušili i crkvu Svetog Jurija koja pripada Franjevačkoj provinciji presvetog otkupitelja ovdje baš iz Splita. Agresor je pred Zadrom i sada slijedi jedna od najtežih bitaka. Branite, generale, gotovo pa možemo reći vaš Zadar. Pa da, možemo tako reći iz razloga što sam ja u to vrijeme živio u Zadru, a i što sam u pregovorima oko nekih stvari sa tadašnjim vojarnama u gradu vidio da po glasu znao ko je s druge strane telefona, jer sam do jučer radio s tim ljudima. Bilo je teško, ja znam reći da je to jedna od najtežih operacija u kojoj sam ja sudjelovao tijekom rata. Domicilna brigada je bila na Velebitu, prema Stankovcima, prema Poličniku, Murvici, dakle sam grad nije branjen, nije bilo potrebe dok se mi nismo povukli sa Kruševa nakon što smo odsječeni bili totalno zbog pada Maslenice. I organizirali smo obranu u onim bunkerima bivše granice talijanske koja je bila dobro utvrđena. Još k tome, nakon što smo iz Kruševa se izvukli, pustili smo brigadu par dana na odmor, pa smo im prekinuli odmor i doveli ih natrag. Pola brigade prošla preko Šibenskog mosta, a pola blokirano, jer je u to vrijeme upravo u Šibenski most u 9. mjesecu bio blokiran onim izlaskom tenkova gore, tako da je pola brigade, u stvari od te dvije bojne koje su bile angažirane, prve i treće, ostalo u Šibeniku. Sudjelovali su u Šibeniku u obrani Šibenika, dok smo mi sa pola snaga posjedali obranu Zadra. Zadra. Ljudi su nam bili dosta iscrpljeni, bilo je dosta poginulih i ranjenih u toj operaciji obrane Zadra. Tako da u najtežim okolnostima, kad smo već bili na pola borbenog kompleta streljiva i na kraju snaga, ali su isto tako bili i oni u teškoj situaciji, mi smo bili praktično u nekoj kulminacijskoj točci u kojoj oni nisu mogli dalje u napad, a mi nismo imali čime još pojačati obranu i u tom natezanju, praktično u toj situaciji, pat poziciji, su otpočeli pregovori i oni su se nakon nekoliko dana iz Zadra... Dobro, što je najbitnije, Zadar je obranjen. Grad Zadar, evo, nedavno prije mjesec, dva dana, bili smo zajedno, se zahvalio 4. brigadi na ulazu u grad. Naš Zadar je ulica 4. brigade. Da, dobili smo lijepu ulicu. Grad se odužio 4. brigadi davanjem imena ulici. Zaista, hvala im na tome. Da, iza Zadar idemo na Dubrovnik, samo kratko, rečenicu dvije. Pa eto, negdje kraj 91. početak 92. brigada nam prelazi u Dubrovnik Hutovo Ravno. Imamo prvi put operaciju gdje cijela brigada zajedno sudjeluje. Tu se zaista jedno novo iskustvo rađa jer smo okupili brigadu. U blizini je i prva brigada. Skupa sa prvom brigadom oni su išli više pripadnici uz more. Pripadnici HOS-a su tu. Mi smo bili gore, bili su i pripadnici HOS-a, da. Makar moram reći da je unutar brigade smo mi splitski HOS uključili u brigadu, ponudili jednu suradnju, uključili ljude u brigadu, izbjegli stvaranje paralelnih vojski. Pregovori su bili dosta onako ozbiljni i Ivo Jelić je odlučio, baš ja sam bio na tom sastanku sa njim i sa HOS-om, odlučio uključiti HOS u sastav i mislim da je to bila dobra, zrela odluka. Da. Kao načelnik stožera 4. brigade naložili ste generalno dizajniranje i pokretanje proizvodnje betonskih elemenata za izradu skloništa i bunkera. Evo, lijepa ideja, poslije koja se pokazala kao jedna od najučinkovitijih u Domovinskom ratu. Znamo one betonske da, još i, komade još i se koji može se slažu. Negdje još su ostale negdje. Pa ja vjerujem da je dosta života spašeno time. Saznao sam poslije rata od Slavka Kralja koji je izvršio i kreirao to skupa sa poduzećem Lavčević, jednim njihovim tehničarom,
i koji su proizveli 20.000 onih A, B i C elemenata takozvanih, od kojih su se pravila skloništa i zakloni i bunkeri za djelovanje. I mislim da je to bilo dobra odluka. Da, nakon toga slijedi nova dužnost, načelnik ste protuzračne obrane zbornog područja Split. Kakve su tu bile aktivnosti? Pa ja sam kratko bio na toj dužnosti jer nakon operacija na jugu zrakoplovstvo tadašnje JNA nije toliko djelovalo intenzivno, tako da sam ja vrlo brzo, negdje mjesec i po dva dana nakon dolaska na tu dužnost, primio se dužnost zapovjednika operativne grupe Šibenik, trećine zbornog područja. Gotovina je zapovjedao zadarskim dijelom, ja šibenskim, jedan kolega Šundov, Jure Šundov, naš u Splitu dosta poznat gradonačelnik, je zapovjedao sinjskim dijelom. Da. Idemo prema završnim operacijama. Vi ste sudjelovali u gotovo svim, dolazi oslobođenje domovine Hrvatske i onda poslije rata jedna za vas izuzetna čast. Vi odlazite u NATO i prvi ste general na funkciji u zapovjednoj strukturi NATO, ako se ne varam. Da, ja sam prvi i za sada jedini bio na generalskoj poziciji. Bio sam direktor za civilno-vojne odnose u SHAPE-u, u strateškom zapovjedništvu NATO-a za operacije. 3 godine. Prvih 6 mjeseci dosta teških. Trebate puno toga naučiti, puno toga znati što ne znate i tako. Vjerovati svojim ljudima da rade pravi posao. Nakon toga pokušavate sudjelovati u raspravama i pokupiti neke stavove i iskustva. I posljednje 2 godine pokušavate kreirati svoj doprinos tome. I meni je bilo drago vidjeti evo ovih dana da oni i dalje zovu i pitaju kako završiti neke projekte koje sam ja počeo normalno sa svojim timom ljudi. I jedna mlada djevojka koja je naš, mi to kažemo, vježbenik, primljena tamo kao prva iz Hrvatske u to zapovjedništvo, je pozvana da završi neke projekte, na ugovor je pozvana da završi neke projekte koje smo započeli. Bilo mi je drago to čuti. I evo, na kraju smo umirovljeni ste nakon gotovo 40 godina efektivne vojne službe. Je li vam rata vojske previše na vrh glave, vam vjerujem, došla? Pa rat za jednu generaciju je dovoljan jedan, ja vjerujem u to čvrsto, i zaista rata je bilo dosta. Da li je dosta vojske? Pa očito nije, jer sam i nakon umirovljenja pomalo aktivan. Pozovu me da budem mentor u ratnoj školi nekom od polaznika koji piše na NATO teme. NATO me angažira kao mentora na godišnjoj konferenciji. U 11. mjesecu će biti u Budimpešti. Bio sam nedavno na Siciliji na temu pozvan od konferencije Europskih crkava da održim 2 predavanja. Na temu ljudskih prava u NATO operacijama. Taman dosta da se čovjek ne opusti i da evo te umirovljeničke dane provodi aktivno. I za kraj, evo kakav je osjećaj ovdje na prvoj crti obrane domovine Hrvatske u televiziji Jadran? Pa moram priznati da je bilo ugodno. Posebno mi je drago što televizija Jadran prati branitelje sa ovom emisijom i nekim drugim prilozima. I hvala vam na tome, zaista mislim da dajete jednu pozornost koju branitelji zaslužuju. I bilo je ugodno porazgovarati s vama. Generale, hvala vam na gostovanju u televiziji Jadran u emisiji na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Hvala vama i hvala vašim gledateljima na pažnji. Evo, samo za kraj je, nažalost, opet ružne scene, recimo to tako, ovih dana u Hrvatskoj svjedoci smo jednog slučaja u prvostupanjske presude u Gruborima. Opet su se dušebrižnici pobrinili da malo uskovitaju te strasti. Opet pojedincima koji nisu nikad ni voljeli našu domovinu Hrvatsku smeta nekakva oslobađajuća presuda, pa onda oni iz tih vladinih, nevladinih, ne znam nijakojih sve udruga šalju lekcije hrvatskom pravosuđu, šalju diktate, pozivaju hrvatske generale što treba i kako suditi. Jasno, oni su poraženi u Domovinskom ratu, a njihova aktivnost, eto, nažalost, još uvijek ima itekako maha. Pa je onda napadnut i po dolasku u zračnu luku nakon gotovo 17 godina i haški osuđenik Dario Kordić. Opet su se javili ti pojedinci, opet su se postavljala pitanje kako, zašto, zbog čega, tko kome daje zapravo da čeka jednog takvog osuđenika. Mi im kažemo, neka oni bave se svojim poslom. Dario Kordiću, dobrodošli.
došao u svoju domovinu Hrvatsku. Slijedom našem dogovora mi te očekujemo od srca ovdje u našoj televiziji Jadran. Evo, sa ovim završavamo ovu emisiju, 53. izdanje. Mi smo još jednom na prvoj crti obrane domovine. Večeras je s nama bio brigadni general Ivan Beneta iz naše 4. gardijske brigade slavne pobjedničke Hrvatske vojske. Hvala njemu, hvala svima koji nas pratite. Neka je laka zemlja svim našim hrvatskim braniteljima, vitezovima. Vama hvala na pozornosti, a na koncu jasno pozdrav hrvatskim braniteljima ma gdje god bili.